Centar za život u Zadru nalazi se u pastoralnom centru Župe bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije na Puntamici. Ovdje su dobrodošli svi u naš Centar za život u Zadru, bez obzira na vjeroispovijest, na naciju, na njihov status, da li su rastavljeni, na samohrane, napuštene, svi su dobrodošli ovdje u centar. Mi majke koje odluče roditi ne napuštamo, nego znači brinemo se za njih materijalno, znači bilo kroz stanarinu, plaćanje režija, materijalno, u pronalasku posla. Sve te nesuglasice što nastanu ako se majka odluči da je napuste, znači iz obitelji svjedoče, znači da je poslije evo, taj novi život donio radost, donio u tu obitelj. Centar konkretno pomaže svima koji su u nedoumici da li roditi dijete ili kako mu osigurati potrebno nakon rođenja. Ima situacija gdje stvarno bude prelomno da li zadržati dijete ili ne, pretežito to budu materijalni pa obzir i tako. Evo iz tog razloga znači postoji ovdje centar, jedno utočište koje može u svako vrijeme znači pohoditi nas. Imamo stručne osobe od znači psihologa, ginekologa, zatim svećenici su ovdje također na raspolaganju za razgovor, za ohrabrenje. Ljudi dobre volje daruju volonterima centra higijenske potrepštine, pelene i ostalo, čime iz centra pomažu majke i trudnice u potrebi. Tu zavlada taj jedan određeni strah, pa što kako, ko će sad to sve skupoje i tako da evo, iz tih razloga najviše ono bude tih poteškoća. Svako raznih napasti znači da se spriječi da se taj život rodi. Centar za život pruža i duhovnu pomoć. Iza svega ovoga i je molitva, znači molitveno bdijenje i tako da su veliki plodovi. Gdje su smanjeni pobačaji, gdje više se rađa djece, gdje su ginekolozi i svjedoče i odustali od takvog čina. Tako da imamo znači, i upoznavanja parova znači, koji se upoznaju na mjestima bdjenja, koji sad imaju i obitelji, koji su se zaručili, koji čekaju djecu, drugo, treće. Život biramo, život dakle birajte i majko, hrabro, ne boj se, nisi sama. Prvenstveno Bog je uz tebe, Bog želi to dijete, postoji rješenje. Citirala bi Padre Pija kad je rekao da nije ubojstvo nerođenog djeteta, znači nije samo ubojstvo tog djeteta, nego i samo ubojstvo i oca i majke i ostalih članova obitelji. Rodi majko, ne boj se. Bićeš sretna, radosna, zahvalna Bogu u tom djetetu i samo hrabro.